Prošlo je već 10 dana otkako je Velimir Šandor, naš gorički paraolimpijac, u Tokiju osvojio srebrnu medalju. Za njega još uvijek odmora nema, jer sa svih strana stižu čestitke i pripremljeni su mu dočeci i prijemi. Na uspjehu mu je čestitao i gradonačelnik Krešimir Ačkar zajedno sa suradnicima. Osvojiti olimpijsku medalju je nešto što svaki sportaš sanja. Svaki sportaš želi i ono što je posebna činjenica da rijetko tko to uspije. Dovoljno truda, dovoljno svega, bez obzira na sve one prepreke koje si imao, otvorio si put i zapravo otvorio si nadu mnogima za koje i nisi svjestan, probudio optimizam i samim tim učinio nas sve ponosnim i sretnim. Evo, tako da ispred grada Velike Gorice ja ti od srca čestitam na svemu onome, na promociji grada, na svim tim postignućima i uspjesima. Polako to sve sjeda na svoje i s ovim srebrom oko vrata je sve onda puno lakše i puno lakše se nositi sa svim. Jer ispada da je ipak sav trud i sve koje smo uložili u ove zadnje 2 godine, odnosno 5 godina se isplatilo i sve je došlo na svoje. Pun pogodak je bilo, sve koje smo napravili u tih 5 godina, sve potezi koje smo vukli, imalo je smisla, vrijedilo je. Težak je bio period iza njega i nije mu bilo lako sve te godine, ali motivacije mu svakako nije nedostajalo. Motiviralo me to, da budem čim bolji u tehničkom smislu, da budem čim jači, da budem konkurentan, ta nekakva želja za osvajanjem, da budem u vrhu. Ja sam sam sebi rekao da ne želim biti statista u sportu, ne želim tu biti samo zato da bi bio. Naravno, svaki plasman i sve su to veliki uspjesi, ali ja sam taj koji se hrani sa velikim rezultatima. Zapravo to me pokreće, toga je bilo. A biti će još i dobrih rezultata, ako ne i boljih. U to ne sumnjamo. Nekakav fokus budemo opet stavili na Pariz, jer on dolazi jako brzo. Ako će biti zdravlja, ako neće biti povreda i svega, mislim da mogu još puno napredovati i da mogu stvarno onda pokazati da vrijedim za 20 plus metara. Tako da, fokus je na Parizu, a sad kaj će biti između svjetsko prvenstvo i europsko još, probat ćemo odraditi isto maksimalno, ali fokus će biti samo na Parizu.